Gospodine Barbariću, i vi ste također na listi generala Hrvatske vojske za dijasporu kao predstavnik za ulazak u parlament Republike Hrvatske. Daj nam malo pojasnite, kako ste se našli na listi i koji je razlog vašeg ulaska ponovno u politiku i aktiviranja po ovom području? Da, ja se nalazim na listi ratnih zapovjednika i generala i moram reći da mi je iznimna čast da su me pozvali i da sam se odazvao, s obzirom da se na listi nalaze zaista autentične osobe koje imaju svoju prošlost, ulogu i zaslugu u Domovinskom ratu. I ova lista na koju sam se ja odazvao, ona nije usmjerena ni proti koga, ni za koga, nego jednostavno mi smo se okupili na ovoj listi kao branitelji, budući da smo u ratu bili ratni zapovjednici i generali koji su bili na strani pobjedničke vojske, koja je bila u svoj narod, koji su pokazali svoju hrabrost, domišljatost i odvažnost i na kraju smo uspjeli. Ono što sada želimo, prvenstveno, budući da smo u ratu bili jedno, bile su sve hrvatske snage i HVO, HVE, međutim, nakon rata, jednostavno, HVO branitelji manje više postali socijalni slučaj. I glavni cilj ove liste bit će zalaganje za to da se izjednače prava, statusna prava HVA i HVO. To smo čuli isto da je jedna od prioriteta glavnih, znači, braniteljima HVO-a vrati taj dignitet. E sad nameće se jedno pitanje vezano oko Milanovića i oko Plenkovića, što se borba već dugi period vodi. Milanović je dolazio u Mostar, odlikovao je HVO. Dolazio je u vašu postrojbu, odlikovao također prije 2 godine u Široki Brijeg. Dok recimo, ajmo HDZ i njegova ekipa, znači dok je bila Kolinda predsjednica, nije to napravila niti jedan put. Sad vas svrstavaju u tu jednu frakciju, pa dajte mi pojasnite gdje se vi vidite u svemu tome. Ma ono što želim poručiti Hrvatima i hrvatskom narodu, da konačno budu malo politički educirani ili što bi rekli pismeni. Ne postoji ljevica i desnica kao takve kakve se danas prezentiraju i ne smijemo dopustiti da se ponovno uhvatimo tu lažnu macu desnice i ljevice. Imamo sad situacije da smo vidjeli da te takozvane desne vlade vuku tako lijeve poteze da bi se postigli i da bi se njima dičili i najljevije osobe. A opet imamo tako jednu situaciju gdje ljevičari, za koje smatramo da su ono deklarirani ljevičari, ne vuku takve poteze. Ono što ću sad ponoviti, naša lista je prvenstveno lista generala, ratnih zapovjednika i na toj listi imamo osobe koji imaju različite svjetonazore. Imamo na toj listi generala Ljubu Ćesića Rojsa koji je nositelj liste, koji je pokrenuo ovu ideju i okupio ratne generale i zapovjednike i on, neki kažu da je on čovjek Milanovića, ali ja kažem da on nije čovjek od Milanovića, ali simpatizira predsjednika Milanovića, zato što je predsjednik Milanović prvi put u novijoj povijesti, možemo slobodno reći od vremena predsjednika Tuđmana, dao odlikovanja hrvatskim brigadama i postrojbama HVA. Zašto je to bio problem prijašnjim predsjednicima HDZ-a dok su bili na vlasti? Ja sada ne bih u to ulazio, ali ovo je činjenica. Imamo njega kao takvog i on je tu zaslužan, zato što je se zalagao za to. Dakle, to je plus njemu i plus je gospodinu predsjedniku Milanoviću. Ja sada neću pričati o minusu. Drugi na listi je general Ivan Tolj. To je utemeljitelj HDZ-a, čovjek koji je u Domovinskom ratu odigrao jednu jako dobro postavljenu ulogu. Njegovi su stavi možda mu nije prihvatljiv toliko Milanović, ali to ništa nama ne smeta. On će sigurno zadobiti simpatije nekih drugih ljudi. Ali ono što ja želim reći, da ova naša koalicija ili buduća lista, da će sigurno, ako Bog da, biti sudionik buduće vlade i da će glavni uvjet biti izjednačavanje prava branitelja, HVO-a i HVA. Ono što sigurno mogu reći, da sigurno nećemo, to imamo konsenzus, podržati one koji budu imali većinu i tražili našu potporu, koji će nastaviti, nažalost, pogubnu politiku zamjene stanovništva, koji će nastaviti razvijati dalje učinke Istanbulske ili rodne
Istanbulske konvencije ili rodne ideologije, koji će nastaviti pod raznim izlikama gasti hrvatsko selo, ubijajući ljudima kokoši, svinje u okviru Agende 30. Dakle, njima sigurno nećemo dati u potporu. Treba ćemo se mi i za Bosnu i Hercegovinu boriti, jer isti imamo problem kao Hrvatska, što se tiče toga pitanja. Kako mislite to riješiti? Pa vidi, ono što uvijek kažem, mi u Hrvatskoj imamo hrvatsku državu. I nažalost, od nje pravimo veresiju. Od gotovine pravimo veresiju. Situacija unutar Bosne i Hercegovine nije ista kao situacija u Hrvatskoj. Znači, ali mi živimo u Bosni i Hercegovini, ne u Hrvatskoj. Da, ali mi sada imamo izbore za Republiku Hrvatsku i Bogu hvala da tu priliku imamo. Iako recimo jedan SDSS, znači ima 3 zastupnika, a cijela dijaspora koja ima 5 miliona, imamo također 3 zastupnika. Također ćemo se boriti za to da ta broj zastupnika bude puno više. A što se tiče situacije unutar Bosne i Hercegovine, hrvatskog naroda, mi se ovdje tek trebamo izboriti za to da ovdje hrvatskom narodu političke predstavnike ne biraju druga dva naroda. I tu imamo taj HNS koji je po mojoj prosudbi jako dobra stvar i ono što ćemo mi nastaviti dalje djelovati, to je u okvirima HNS-a, jer jedno tako možemo strateški postići neke ciljeve gdje postoji neka organizacija koja ima sustav, koji je kadar odgovoriti na tolike silnice koje sada pokušavaju rastočiti hrvatski narod. Ok, gospodine Barbariću, znači vi ste na listi, za kraj recite mi što bi poručili biračima i za što se mislite zalagati u slučaju da vaša ekipa dođe u Sabor Republike Hrvatske? Evo, upravo sam rekao, znači ovaj put birajte, nemojte zaokružiti mene ili nas u tom smislu da nama nešto treba, meni ne treba ništa, ali razmislite dobro, nemojte nasjesti na te lažne matrice većeg i manjeg zla, te razne lažne ove obrasce kao lijevi i desni. Birajte sebe, svoju djecu, budućnost svoju i hrvatske države. I ako budete birali za sebe, to je za one koji vama bar obećavaju, a mi smo uvjereni da ćemo to i ostvariti, onda ste, ako ništa savjesno, neće biti, bit će vam mirna. I ja vas molim, nemojte ovaj put ostati razočarani u depresiji i zamotani u depresiju i razočaranje i govoriti kako nam niko ne valja. Ovo je prilika i ako danas ljudi kažu pa šta smo dobili, a dobili smo priliku koju naši stari na Bleiburgu i drugim povijesnim stratištima nisu imali. Mi imamo priliku za borbu i nalazimo se u ringu. I evo, tu smo, izađite na izbore, povedite oni koji još spavaju, koji nisu svjesni da je se sve udružilo protiv nas, naših obitelji, naših svetinji, a mi spavamo, ponašamo se kao budale. Dobro, još moramo reći za kraj, ovo je možda i zadnja borba generala koja je ovako okupljena u ovom broju, s obzirom da su oni prošli sva ratišta, stvarali su državu Hrvatsku, a jednostavno svake 4 godine gledamo istu priču, istu znači borbu da jednostavno svaki put bude bolje, ali sad je nešto posebno, znači prvi put, evo nakon 30 godina generali ponovno na okupu. Je li ovo možda zadnji trzaj? Pa vrlo, vrlo izvjesno. Zato kad su me zvali, ja sam rekao daj, ne mogu više, jednostavno sam rekao, znajući šta znači izborne kampanje, sad sam ovdje ulozi šefa izbornog stožera ove liste koja je za domovinu naše koalicije, jednostavno pokušavam dati svoj dio. Znači, mislim da ako se nastavi provođenje daljnje Istanbulske konvencije, koja je svima 84 dječaka i djevojčica koji spomenuli spol, 540 čeka na promjenu spola. Ako budemo nastavili sa ovom brutalnom zamjenom stanovništva i gašenje hrvatskog sela i bezbroj drugih stvari, ja sam uvjeren da više Hrvatske nećemo imati onakve kakva je sada. Hvala vam lijepo, gospodine Barbarić. Hvala vam.